Eto, zaista se uvek može biti bolji u svakom smislu. I kada je u pitanju lepota duše, lepota tela, svakako je važno da se bavite sobom na svaki mogući način. 8:40, ja se nadam da ste se probudili i započeli jutro sa nama. Ako ste sa nama od 4:30, hvala vam. Ako ste se sada uključili, dobro je, znači da imate struje. Hidrirajte se kao što su naši doktori od samoga jutra govorili, ne samo zbog gripa, već i zbog kože. Evo, kolega odmah sluša. Kako volim moju koleginicu Teodorević. Volim da primim savjet. Nismo ovoga jutra spremili još limunadu, čekamo negde 9 sati da se svi razbudite. Sa nama ovoga jutra koleginica Marija Dejanović. Marija, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas našla. Kakve nam to vesti donosiš kada je pripremljena strada? Što se tiče Kurira, ekipa rubrike Stars svakodnevno radi i traga za informacijama, za ekskluzivnim informacijama o poznatim ličnostima. U Kuriru svakodnevno možete pročitati priče, eto, i o parovima, a eto ono što je stvarno uzrmalo sve od Božića je svakako ljubavna afera između Jelene Karleuše i Ognjena Vranješa. Aha, o tome ćemo govoriti. Ok, onda imamo, ja mislim da je režija pripremila šta su to kolege sa estrade rekle kada je u pitanju ova afera. Pogledat ćemo to pa ćemo onda da nastavimo razgovor. Od kada je Jelena na tapeti gotovo svih štampanih medija u Srbiji, njene kolege sa estrade su odlučile da se oglase na društvenim mrežama i stanu u zaštitu svoje koleginice, koja trenutno prolazi kroz nezapamćeni medijski linč. Među prvima se oglasila Nataša Bekvalac. Naime, u svojoj Instagram priči, Bekvalčeva je objavila Jeleninu fotografiju, pa uz nju postavila etikon srca i dve plave devojčice kako se drže za ruku i simbolizuju drugarstvo, prijateljstvo, ali i razumevanje za spornu situaciju. Na svoj rođendan se na društvenim mrežama oglasila i Dragana Mirković. Dragi moji, hvala vam na divnim porukama i čestitkama povodom mog rođendana. Ganuli ste me. Ja ću danas, za svoj rođendan, menjati svoju želju za želju da se svi uzdržimo i uzmemo u obzir ove dve divne devojčice koje pate. Budimo ljudi, mislimo na decu, potpisala je ona porodičnu fotografiju Jelene Karleuše. Kolege iz Grand Produkcije su izdale zvanično saopštenje kojim podržavaju pevačicu. Kako javni linč na Jelenu Karleušu ne prestaje, smatramo svojom obavezom, ali i kolegijalnošću da se obratimo o javnosti. Torturu koju Jelena Karleuša preživljava poslednjih nekoliko dana smatramo ozbiljnom uvredom za sve žene, majke, supruge i ćerke, pogotovo ako se uzme u obzir činjenica da je pre svega napadnuta jedna porodica. Kako je Jelena član žirije u Zvezdama Granda, a samim tim i deo naše produkcije i naš prijatelj, apsolutno podržavamo njene napore da, uprkos neverovatnom pritisku, izađe kao pobednik iz ove borbe, poručili su iz Granda. Podrška Jeleni je stigla i od Ceke Aleksić, sa kojom godinama nije u dobrim odnosima. Bez obzira na sve, treba imati u vidu da ova žena ima pre svega dvoje dece, da je majka, ćerka, supruga. Ne stajte joj na muku, ljudski je. Jeleni je podrška pristigla i od Ace Lukasa, Milana Stankovića, Adila, Ljupke Stević, Sergeja Trifunovića i još od mnogih. Verujte mi da ja nisam ni pogledala te fotografije. Kao što rekoh, radujem se sreći, a ne nečemu što nije lepo, i ne mogu da verujem da se toliko ta priča raznosi svuda i da ovoliko dugo traje, da ja eto prosto kao neko iz društva nemam komentar na sve ovo. Užasnuta sam svim ovim i evo jedna velika podrška i pozdrav porodici Karleuša Tošić da čuvate ono što je najsvetije, a to je porodica. Da budemo iskreni, na neki način ono, naš, maštao sam u to Jelene Karleuši ceo život. I sad mi je kao na dlanu i to sve. Ali nisam, brate, počeo pre neku sprdnju na taj način ili nemam pojem nešta. Ali baš ono, ja ne znam kako se devoj kostiče, majke mi, jao. Mada ona će izaći odavde jače nego ikada. To je Jelena Karleuša. To je sve što mogu da gledam. Ona će iz ovoga da izađe jače nego ikada. Neka se drži i proći će. Jao, kao klinka sam slušala tko je ova slatka mala koja živi od skandala i divna je bila sa mnom u realitiju. Kažem, uvijek postoje dvije strane medalje. Ne osuđujem ja nikoga, neka radi svako kako smatra da treba da radi. Ona se žena ljuti, to je neko kao izbacio, da ona kaže da to nije ona i ja to ne znam, ja ne mogu da takve stvari prepoznajem, ali u svakom slučaju je podržavam jer žena je napravila karijeru. Ja je obožavam privatno, naravno volim i ono što radi, ali ona specifično u svom poslu, tu nema šta. I jednostavno ona govori istinu. Od Jelene Karleuše. Marija, u superlativu, zapravo sve su je podržale, jel? Pa da, većina podržala, da. Ko nju nije podržao? Je li bilo nekih negativnih komentara? Bilo je, ne mogu da setim koje nije, znam da je bilo, ali evo sada smo vidjeli, čuli ko je sve podržao. Da je Mare, Ace Lukasa, Milice Pavlović i ostalih. E sada, kada pogledamo njen Instagram, evo ovdje je ispred mene, Ivane, kao što vidiš, ona je podnala 120 tužbi, jel? Da. Gde ste i vi, pretpostavljam, jel? Da, ona je najavila tužbe, ali mislim kao i do sada mi ćemo se braniti vjerodostojnim dokazima. Ona svakako ima pravo da tuži. E sada, na sudu će se dokazati sve. Čekajte, a zašto se vi tužite uopšte? Pa ona tuži za fotografije i za informacije koje smo mi objavljivali, ne samo mi nego i drugi mediji, ali ona je javna ličnost i ona mora svega da bude svesna, pogotovo svog ponašanja, i vidjet ćemo. Aha, e sada, kako je u vašoj koži? Znamo kako je u njenoj. Zapravo, očuvati porodicu kada ste javna ličnost, to je jako teško i nije ni malo milo kada se udara na porodicu. U njenoj koži znamo kako je, znaju neke od poznatih ličnosti. A kako je vama, novinarima? Kako se vi osjećate? Da, vaš je to posao, kao i naš, voditeljski donekle, ali kako se vi osjećate kada se sve to izdešava i kada vas tuži i kada znate koliko je bolno kada dira neko vašu porodicu? Ali mi ne diramo njenu porodicu. Mi samo izveštavamo o onome što oni rade. Vi ste kao ratni izveštači? Ne, mi samo izveštavamo o onome što saznamo, što rade kao javna ličnost. Opet malo pre sam rekla, svako mora da pripazi na svoje ponašanje, jer oni su i sami svjesni da će kad tad to doći u javnost. Znači ona je verovatno, ona je morala biti svjesna pre nego što je Ognjenu Vranješu i slala fotografije i poruke. A vi tvrdite da je to sad istina? Da. A kako to dođe, evo mene interesuje, kako to dođe u javnost kad je to prepiska između dvoje ljudi? To je neko negde procuralo. Znači, taj drugi je procuralo. Ali to ne bih otkrivala. Pa ne, dobro, znam, vi svi štitite svoje izvore, ali ako dvoje imamo u tajni, jedan je popustio. Da, ali i to dvoje imaju prijatelje kojima verovatno poveravaju, pa možda neko od njihovih prijatelja dao informaciju. Aha, mislite, uzme neko vaš telefon? Pa to se čuje, pa sve se pročuje, pogotovo kada su javne ličnosti u pitanju. Znači, u stvari, problem nije u njima, nego u njihovim prijateljima. Pa možda i u njihovim prijateljima, u njima ne znam. Imaju krticu. Ali izvore ne otkrivamo. Dobro. E sad mene interesuje, onako nekako sa psihološke strane, šta je u želucu jednog novinara koji je to saznao, koji ima ekskluzivu, jel? Da li mu je prijatno ili neprijatno što će to da objavi? Pa, sve zavisi. Kako to? Sve zavisi, ali to je ono što kažem. Svako treba da pazi kako se ponaša. Ma, ja to razumem, sve to u redu, ali ja prosto, ko ja, za neke teme nemam želudac prosto. Ivan zna, ja se rasplačem za neke teme. Negde ne mogu da se suzdržim, pa što se kaže, puknem od smeha. Ali pitam vas kao novinara i koji znate neke druge novinare, šta je u vašim glavama i kako se vi osjećate? I kad je dobro i kad je loše. Pa naravno, kada su... Nije lako, jel? Zamislite, udari jedni na druge. Naravno, nije sve ni u ekskluzivi. Naravno, kada su loše stvari poput razvoda, poput nesreća, naravno da ti nije sve jedno i da ne možeš to da pišeš tek tako kao, na primjer, da su Ana Bekuta i Mrka proslavili 7 godina veze. Tako je. Svakako da nije isto. A šta je dobra vest? Misli, dobra vest. Šta je isplativa vest? Te loše, tipa ovi se razvode, ovoga vara... Ili kad ne čujete, nekome se rodilo dete, neko se uzeo, neke lepe teme. Loša vest bolje se prodaje od... Pa ne mora da znači, Ali gledajući i naše naslovne strane, Boga mi se čini da... Svakako da ono što je crno i ono što je žuto privlači čitaoce. Ali opet ne mora da znači da je to možda više, da je to čitanije od, evo malo čas kažem, na primjer od fotografije Ane Bekute i Mrke kako se vole, kako je Mrka njoj priredio balone, kako izjavljuje ljubav i eto, proslavljaju 7 godina veze. Koliko traje recimo jedna vest, znate ono, svadba decenije ili svadba veka? Ili razvod veka. Koliko traje jedna svadba, a koliko traje sad recimo ta neka prevara? Pa evo, imamo... Evo, na primjer, ova afera oko Jelene Karleuša traje od Božića od 7. januara do dan danas. A evo, imamo isto, na primjer, venčanje Aleksandra Prijović i Filipa Živojinovića koje se također... nedeljama pričalo o tome i pisalo, odnosno i pre venčanja i na dan venčanja i posle venčanja. E sad, Marija, evo, ko novinar. Mene sad interesuje kada je u pitanju Jelena Karleuša. Evo, pogledamo njen Instagram i ona je bila na odmoru, evo, bila je na odmoru sa svojim... U Dubaju. Tako je, sa svojim suprugom, sa svojom decom i sad tu meni nije jasno. Kakva se tu poruka šalje? Da li mislite da je moguće da ovako jedna porodica izgleda srećno i da se svi smeju, a da je ovo neistina? Kako to? Možda su braku pružili drugu šansu. Možda su braku pružili drugu šansu. Dobro. A kako komentarišete? Evo, malo pre smo gledali prilog. Ja mislim da imamo još neki prilog ako neko može iz režije da nam pusti. Da vidimo prilog, jedan komentar je bio, to mi je ovako vrlo zanimljivo, kaže niko ne gleda. Evo ja kaže nisam gledala, ali znam o čemu se radi i imam moju punu podršku. Da, niko nije gledao. To je kao ono kad kažu parovi, niko ne gleda parova, svi znaju što se dešava u parovima. To je to, to je to. Hajde da pogledamo prilog pa se vraćamo u studio. To je jedna od najjačih priča koje su se desile i koje će obeležiti ovu 2019. godinu. Ne vjerujem da će išta jače biti u narednom periodu od ovog skandala koji i dalje trese našu zemlju. O tome svi pričaju. To je tema broj 1. Naslovne strane su pune informa. Jelene Karleuše, Duška Tošića, Ognjena Vranješa. Novine su pune informacija, portali gore, društvene mreže takođe. Tako da je to priča koja zavređuje apsolutno svaku pažnju i nešto o čemu treba da se polemiše, s obzirom da je Jelena zaista najveći showbiz majstor kod nas. Apsolutno ništa loše ne može da utiče na njenu muzičku karijeru. Videli smo koliko puta je ona samo kritikovala koleginice, koliko puta je ona iznosila svoje stavove i bila osuđivana na društvenim mrežama i u javnosti zbog njenog mišljenja. I to ništa je nije ugrozilo, ništa je nije pokolebalo, ništa nije moglo da je uzdrma i da je skine sa tog showbiz trona. Da. E sad, nekako da zatvorimo ovu temu, neko to zna da... Zatvorimo Pandorinu kutiju, ne moguće. Ne može, jel? A ne može to još da se zatvori. Ne može. Tek smo otvorili. Što mi ne dozvolite? Pa dajte da širimo ljubav i radost. Mi smo srećna televizija, brak cveta, što je najvažnije. Deca su zdrava, emitujem energiju, nego šta? 8:53 i pratite Dobro jutro Srbijo, nadam se da ste nasmejani, budite jer imate struje, nisu vam ugasili struju. Da li mali ili veliki ekran, to nije važno, bitno da nas gledate i hvala vam na tome. Vraćamo se na temu. Dala sam vam svu energiju koliko imam sada. Da li ovo može da se iskoristi u dobre svrhe, ova afera? Što se tiče Jelene Karleuše, svakako. Što znači da može da poveća cenu honorara, svakako je na svim naslovnim stranama, tako da... Ali ovo može da bude ovako našim građankama i građanima jedna packa, jedno upozorenje, vidite kako se ponašate. Pazite kome šaljete fotografije. Možda je to jedna moralna misija. Pazite kome šaljete fotografije. Bez glave. Kako ti, Marija, savjetuješ? Ajde na ti. Nije pitanje da li imate fotografije sa nekim komšijom, nego kome šaljete fotografije. Samo nemojte fudbalerima. Oni su škabalerima. Znači sa fudbalerima nemoj da imate posla. Oni su nam kritični. Jesu kritični. Su oni slabi tu, ne mogu da zadrže to. Vole da se hvale. Izvini, pa čekaj. Evo, ja tebe pitam kao muškarca, kako se tebi fizički dopada Jelena Karleuša? Pa, ukusi su različiti. Evo, da tebi ona pošalje fotografiju. Pa dobro, svakako da je... Da bi se pohvalio prijateljima? Ne. Mislim da je to sad stvar nekog starijeg kova. Džentlmen to neće dobro. E, ti si džentlmen, ali očigledno da Ognjen Vranješ nije džentlmen. A dobro, još je mlad je. E, sad ono što sam ja pročitala, znate, mi novinari moramo da se informišemo svemu. I negde je pisalo da on čuva svoj brak i šta beše. Pokušava da rade na drugom detetu. Rade na drugom detetu. Dajte i nama tu informaciju. Kakve su, jesu to istinite? Jeste vi u kontaktu sa njim? Kurir nije objavio, to nije objavio Kurir, tako da ne mogu da tvrdim da je tačno, ali ko zna, može i on svom braku dao drugu šansu. Pa dobro, ovo i jeste... Pošto je očigledno kraj između njega i navodne veze sa Jelenom Karleušom. Znači, ovo je urađeno u stvari da se učvrsti brak. Ja vidim to onako kao potek. Na koliko se učvršćuje brak? Na nekih 5 godina? Pa ne, ja ne znam braku, pa ne znam. To je jedini način da se učvršćuje brak. 5 godina kažu da je kriza, zapravo prva kažu da je najgora. Prva, treća, peta, sedma, to su te kao... Pa da ti si onda stalo u krizi. Ostavljanje, pušenja, kažu ti neparni brojevi su uvek problematični. Onda si stalo u krizi. Treći dan, peti, sedmi, meseci. I tako dalje. Da. Dobro, Marija draga, da li imamo još neke novosti kada je u pitanju Kurir i neke druge javne ličnosti? Ja mogu da najavim za sutra ekskluzivni intervju sa jednom folk zvezdom i stvarno će... Ja sam radila, ne znam da li da otkrivam koje je u pitanju, ali... Otkri, molim, ajde, pa mi smo ličimo na Marića, otkrivam. Sutra u Kuriru Nada Topčagić ekskluzivno priča o tajnama srpske estrade, o pevačima, o tome kako su nekada išli na turneje, šta su radili, o njenom sukobu sa Marinkom Rokvićem, Miroslavom Milićem, tako da zaista će biti brutalan intervju. Jel obrađujete vi tu rokere i njihove turneje? Naravno, evo, nedavno smo imali Đuleta iz grupe Van Gogh na naslovnoj strani našeg magazina Glosi, koji se sredom dobija besplatno uz Kurir. Tu je pričao, objavili smo njegovu biografiju. Ste pričali o njihovim turnejama, rokeri, šta rade? Nekada su rokeri, u svetu su rokeri bili opasni po tim turnejama i tu su bile razne devojke. Pa dobro, i danas su, pa i danas. A nekako mislim da folkeri nemaju takmaca. Kod nas nekako mi smo tu seksualnu revoluciju doživjeli sa folkerima, a ne sa rokerima. Da. Ali i rokerima je život buran. Jeste, svakako. Da, svima je život buran u Srbiji. Obrni, okreni. Ovde je uvijek buran. Marija, mnogo ti hvala na gostovanju i na izdvojenom vremenu. Ipak je subota. Ja sad odavde pravu redakciju. Jeste subota. Pravu redakciju. Subota je. Ja ću da kažem, subota je, nedelja je, sutra, sveti dan, sutra se ne radi, kako kažu, ali dobro, mi smo tu za vas. Mi ćemo biti tu, da sa vama ne radimo.